zadnjih 20 godina u Republici Hrvatskoj kad je u pitanju Bosna i Hercegovina, niti je to uradio prema Hrvatima Bosne i Hercegovine. Plenković to radi prema Bosni i Hercegovini. On je ovdje u izjavi koja je jutros usvojena zaključcima Europskog vijeća vrlo jasno govori o svim, o sva tri konstitutivna naroda Bosne i Hercegovine, svim građanima Bosne i Hercegovine. Obraća se svim liderima političkih strana. Ali je jasno skrbi jer sam pregledao svaku riječ njegovog govora i sinoć i jutros, jutros kad me zvao, poslao mi sve te materijale. To je nešto što hrvatska diplomacija danas uspijeva unatoč problemima koji zamagljuju čitav ovaj naš prostor. Ne samo Bosne i Hercegovine i naših problema, nego čitavog istočnog dijela oko nas, zbog sigurnosnog aspekta krize u Ukrajini kao tako. Znači, uspio je nametnuti ovu temu, bez obzira na okupljanje svih čelnika ovog svijeta danas, prije svega oko sigurnosne ukrajinske krize i sastanci ne samo unutar Europske unije, NATO saveza i tako dalje, nisu zasjenile naš odnos u Bosni i Hercegovini. Zbog toga jedna ključna riječ ovdje, o ovim razgovorima kao vitalnim za stabilnost i punu funkcioniranje Bosne i Hercegovine. To treba temeljito iščitati, to su upravo riječi gospodina Plenkovića s te strane i njemu osobno i hrvatskoj vladi i diplomaciji jedno veliko hvala, jer je ponovno dao šansu da Bosna i Hercegovina počne funkcionirati kao normalna država, da imamo opće izbore koje ćemo organizirati po novom izbornom zakonu i po najvišim demokratskim standardima. Posljednje pitanje, kolegice.